Slušam i osluškujem medije, komentare, gledam kako svi nekako problematiziraju petu izbornu jedinicu, najavljuju neku utakmicu, ne ovako na semaforu, nego nekom egalu. A ja im kažem, ljudi, pa stanite malo. Peta izborna jedinica, Vukovarsko-srijemska županija, Brodsko-posavska županija, Požeško-slavonska županija, dio gdje je Novska i gdje je Marin nositelj liste u Sisačko-moslavačkoj županiji, bit će uvjerljivi pobjednik na parlamentarnim izborima i očekujem najmanje ponovno ovdje.